Članovi atlatskog kluba Slavonija Žito iz Osijeka nastavili su žetvu medalja i na pojedinačnom prvenstvu Hrvatske za mlađe senjore i senjorke održanom u Zagrebu. Mladi članovi atlatskog kluba Slavonija Žito na ovoj su državnoj smotri osvojili ukupno devet medalja i to tri zlatne, četiri srebrne i dvije brončane. Zlatna odličija osvojili su David Kurtek u skoku uvis s preskočenih 185 cm Ivan Paravac u skoku s motkom s preskočenih 482 cm i Lorena Faktor u utrci na 100 metara s prepronama s rezultatom 14,47 sekundi. Druga mjesto u Zagrebu osvojili su Dominik Eleš u Visu, Motkaš Karno Sanaj, Leonarda Patača u Stroskoku i Melani Bosić na 200 metara, dok su brončane medalje zaslužili Roko Martinović u skoku s motkom i ženska štafeta 4 puta 100 metara.